Djelovanje Odbora za međureligijsku saradnju potvrda je da se u Bihaću događa nešto što budi nadu u istinsku obnovu Bosne i Hercegovine. Saradnja vjerskih zajednica je posebna, u čijem je fokusu približavanje dijaloga među njima i razvijanje tolerancije. Da u biti izrađujemo zajedno naše bosansko društvo koje se htjeli mi to ili ne priznati prilično uništeno, isto kao što je bilo ili možda još gore je bilo njemačko društvo uništeno 50. godina. Radimo ovdje na mikroplanu isti projekat u želji da pomognemo vlastitom društvu na temeljima morala naših religija, dakle da grade vlastitu državu Bosnu i Hercegovinu. Nakon Vijeća ljubavi, dijela Međureligijskog vijeća u Bihaću od ove godine djeluje i Odbor za međureligijsku saradnju. Realizira brojne aktivnosti koje će početi projektom unapređenja dijaloga stanovnika u ovoj općini. U sklopu tog projekta mi ovdje na lokalnom nivou također imat ćemo svoje projekte koje ćemo ostvarivati. Prvi projekat jeste haritativna djelatnost i jedno predavanje koje će zanimati ne samo ljude vjernike. U Bihaću je izgrađena pravoslavna crkva koje nije bilo od 1941. godine i parohijski dom. U katolički školski centar Ivan Pavao II. Idu djeca svih vjeroispovijesti. Tu, ali i u medresi, djeca uče da vole, a po Hegelovom imperativu obrazovanja oslobađaju ih predrasuda. Sve to i posebno suživot doprinijeli su da Uskrsi, Vaskrsi, Božići, Bajrami nisu praznici jednog naroda nego svih Bišćana.